Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Elvira Gašparović, a vi gledate vijesti Mreže TV. Zagrebačkim tramvajima i autobusima vraćamo plavu boju i skidamo reklame. Najavio je na redovitoj tjednoj konferenciji za medije gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević. A novost je i da gradska poduzeća neće više raditi s vanjskim agencijama, niti će angažirati vanjske agencijske radnike. U fokusu konferencije za medije bila je i obnova Zagreba. Predstavljene su škole koje su obnovljene nakon potresa, te najavljena rekonstrukcija i tijekom sljedeće godine. Tramvajima i autobusima vraćamo plavu boju, a reklame su stvar prošlosti, poručio je na redovitoj tjednoj konferenciji za medije gradonačelnik Zagreba. Pritužbe na reklame dali su i sami građani, a podsjetio je i na nepovoljne ugovore koje je s privatnim poduzećem potpisala prethodna gradska vlast. Kad smo preuzeli upravljanje gradom, zatekli smo niz nepovoljnih ugovora za grad Zagreb koji su omogućavali zaradu različitim privatnim poduzećima sa minimalnom ili nikakvom koristi za grad Zagreb i gradska poduzeća. Jedan od takvih ugovora je i onaj o korištenju tramvaja i autobusa za reklame. Do dan danas mi nije jasno zašto je uopće uzeto privatno poduzeće da bude posrednik između ZET-a i svih onih kompanija koje su se htjeli reklamirati na tramvajima i autobusima ZET-a. Međutim, to je napravljeno od strane bivše uprave i ZET-a i grada Zagreba. A novost je i da gradska poduzeća neće više raditi s vanjskim agencijama, niti će angažirati vanjske agencijske radnike. Možemo podsjetiti dakle, da ako pogledate naš izborni program koji je još uvijek dostupan javnosti, da tamo smo izrijekom rekli da je dakle, prijašnja praksa bila takva da se zapravo agencijski rad zloupotrebljavao, koristio se za nešto što su zapravo stalni oblici zapošljavanja, a koji ne pružaju radnicima adekvatnu zaštitu niti prava. I da je naš stav da agencijski rad treba doista svesti na apsolutni minimum, odnosno da on mora da je opravdan jedino u iznimnim slučajevima kad se radi o doista nečem što je kratkoročno, sezonalno, takav karakter posla. U fokusu konferencije za medije bila je obnova Zagreba. Predstavljene su škole koje su obnovljene nakon potresa, te najavljena rekonstrukcija i tijekom 2023. godine. Do sad su cjelovito obnovljene sljedeće tri školske zgrade. Osnovna škola Miroslava Krleže na Kaptolu, osnovna škola Ivana Merca u ulici Račkoga i osnovna škola Vugrovec Kašina, područna škola. Plus toga obnovljen je cjelovito i jedan učenički dom u Gajevoj ulici. Osnovna škola Miroslav Krleža je prva cjelovita obnova uopće, dakle u gradu Zagrebu i u četiri okolne županije od potresa. Dakle, to je i konstruktivna obnova, ali i sve ono povrh toga. Bila je izuzetno zahtjevna za obnoviti jer ju je trebalo ojačati na onu takozvanu razinu 3, ne bili naša djeca, naši đaci bili maksimalno sigurni, a s druge strane ona je trebala izgledati što sličnije izvornoj, što sličnije onoj staroj školi. Uz cjelovitu obnovu gradu je potrebna i izgradnja stadiona. Grad s Dinamom već godinu dana vodi pregovore o tome, pojašnjava prvi čovjek grada. Do sada je Dinamo izrazio spremnost da investira i novac nikad nije bio, javni novac nikad nije bio tražen, nego jednostavno novac koji ima Dinamo plus investitori za popratne sadržaje koji bi se gradili u stadion. Ono što se od grada tražilo je da osigura zemljište i da osigura mogućnost gradnje popratnih sadržaja. Kad govorimo o popratnim sadržajima, prvenstveno mislim na hotel, podzemnu garažu i određeni broj trgovačkih i poslovnih prostorija. Zagrebu ne treba nova lokacija za stadion, već na istoj lokaciji treba sagraditi novi. Poručio je i dodao da se mora obnoviti i stadion u Kranjčevićevoj. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković s ravnateljem Uprave za stočarstvo i kvalitetu hrane Zdravkom Baračem te sisačko-moslavačkim županom Ivanom Celjakom sudjelovala je u prostoru osnovne škole Mate Lovraka u Petrinji na mednom doručku s hrvatskih pčelinjaka. Ministrica i župan su potom u Sisku posjetili sajam poljoprivrede i ruralnog razvoja Sisačko-moslavačke županije. U organizaciji Razvojne agencije Sisačko-moslavačke županije Simora na sajmu poljoprivrede i ruralnog razvoja Sisačko-moslavačke županije organizirano je predstavljanje različitih domaćih proizvođača, kao i savjetovanje poljoprivrednika o mogućnostima financiranja njihove djelatnosti. Ovdje danas vidite iza mene predstavnike OPG-ova, Laga Zrinska Gora, Razvojne agencije Sisačko-moslavačke županije i naše zadruge. Cilj ovog sajma je informirati našu javnost o tome što mi zapravo od poljoprivrede ovdje imamo i dakle predstaviti rad svih
dionika u poljoprivrednom sektoru. Ovdje također mi je veliko zadovoljstvo što je i Srednja škola Petrinja. Srednja škola Petrinja, dakle, kao jedina škola koja ima poljoprivredni smjer. Poljoprivredni sajam je prigoda upoznati našu javnost s aktivnostima poljoprivrednika, s aktivnostima naših OPG-ova, ali isto tako i upoznati naše poljoprivrednike OPG-ove s mogućnošću financiranja njihovih aktivnosti putem Ministarstva poljoprivrede Sisačko-moslavačke županije i putem EU fondova. Sisačko-moslavačka županija će krajem listopada ili početkom studenog objaviti javni poziv za potpore u poljoprivredi, a ove godine smo omogućili putem punog cekara našim OPG-ovima da prodaju svoje proizvode u špici sezone na Stradunu u Dubrovnika i vrlo značajna je linija beskamatnih kredita Sisačko-moslavačke županije koju mogu koristiti i poljoprivrednici i OPG-ovci. Namjera je županije, istakao je župan Celjak, i dalje razvijati poljoprivredu, surađujući s nadležnim ministarstvom. Želim se zahvaliti što imamo priliku i dalje upoznavati vrijedne proizvode Sisačko-moslavačke županije, čuti nešto o izazovima, osvrnuti se na proteklo razdoblje u kojem smo svi zajedno, a naročito pomoću napora hrvatskih poljoprivrednika i prerađivača, iz programa ruralnog razvoja ugovorili projekata ili dali potpora u vrijednosti nešto više od 1.300.000.000 kuna, od čega je 1.100.000.000 kuna isplaćeno. Sisačko-moslavačku županiju, ističe ministrica, trebalo je posebno sagledati zbog svih problema, uključujući i katastrofalan potres koji su došli pred njene poljoprivrednike. Mislim da smo zajedno u onoj prvoj fazi najprije osiguravali odgovarajuću veterinarsku skrb, stočnu hranu, neophodnu prvu savjetodavnu pomoć poljoprivrednicima, pripremali projekte, isto tako programe potpora male vrijednosti koji su pomogli tim poljoprivrednicima da otklone barem dio nastalih poteškoća i pokrenuli jedan investicijski ciklus odvojen iz mjere 5 kako bismo obnovili ta gospodarstva. Do danas je ugovoreno 153 projekta, to sad ide neometano, osobito od trećeg natječaja. Sajam se nastavlja i 13. listopada, kada će se uz izlaganje poljoprivrednika održati i panel rasprava, kako bi se javnost upoznala s primjerima dobre prakse poljoprivrednika s područja županije, te mogućnostima financiranja kroz bespovratna sredstva. Više o ovoj temi doznajte ove nedjelje u emisiji Agrokultura. Tko god se našao u Kutini posljednjih mjeseci, svjedoči i više nego otežanom prometovanju kroz pojedine dijelove grada. Razlog tomu je izvođenje projekta aglomeracije. Građani negoduju jer tvrde da se predugo čeka na novo asfaltiranje po prolasku aglomeracije, dok odgovorni, uz priznanje da ni oni sami nisu zadovoljni dinamikom asfaltiranja, ističu kako je do sada obnovljeno 30 km prometnica, te najavljuju da će prije zime biti odrađena cijela serija novih presvlačenja uništenih prometnica. Već gotovo 2 godine na području grada Kutine traju radovi na projektu aglomeracije. Od kad su radovi počeli do danas, stalno je bilo prigovora na njihov tijek. U trenutnoj fazi najviše prigovora ima zbog neasfaltiranja prometnica na kojima su radovi davno završili. Ne čudi stoga da se o aglomeraciji raspravljalo i na posljednjoj sjednici Kutinskog vijeća. Kada će ići završni radovi na cestama gdje je prošla već aglomeracija, jer svjedoci smo da ceste koje su završene već prije nekoliko mjeseci i dalje zapravo stoje nedovršeno i da li bi mogli dočekati zimu sa takvim cestama? Direktor Moslavine DO Mijo Šepak nažalost je ustvrdio da ni oni kao investitor na tom projektu nisu zadovoljni s dinamikom asfaltiranja. No Šepak je dodao da je u sklopu obnove prometnica kroz koje je prošla aglomeracija do sada već asfaltirano 30 km cesta. Ljudi to nemaju osjećaj, znate, uvijek vidite onu ulicu šta nije. Cijelo naselje Ilova, ulica Bonjaja pa ulica Slavka Pavlovića. Ovaj dio koji se odnosi na centar grada zapadno, znači evo, asfaltirano je preko 20 km trase. Šepak je pobrojao sve ulice koje su do sada asfaltirane, ali je i dodao da one još uvijek nisu preuzete od izvođača radova. Nije preuzeto gradilište i ne kažem da je sve savršeno. Tražit ćemo određene ispravke koje sam govorio malo
ranije u tom dijelu, da možda neki slivnici su prenisko, da je možda nešto udarna šahta, ima preveliki odstupanje od osnovnog razine asfalta, ali hoću reći gotovo 30 km je već izasfaltirano. Direktor Moslavine DOO najavio je kako će prije zime ići još jedna serija asfaltiranja prometnica kroz koje je prošla aglomeracija. Ove ulice koje će se sad prvo asfaltirati, znači imamo Pakračku, Novogradišku, ajmo reći tako skraćeno, Siporeks naselje, sam trg ovdje, ulica Stjepana Radića, poveznica Nage Mateša prema ulici Zvonimirovoj u tom dijelu. Isto tako Vinogradska ulica od groblja, polovica groblja gdje je stalo pa do spoja sa Zvonimirovom ulicom i ove naše ulice u centru, ulica Kneza Trpimira, Andrije Hebanga i Kneza Višoslava, kao i Baranjska ulica, ulica Aleja Vukovar i Slavonska ulica. Evo, to je ono što bi se trebalo u ovih dva mjeseca do recimo nekakvih zima napraviti. Šepak je još jednom molio građane za strpljenje, podsjećajući da je aglomeracija vrlo opsežan projekt, no nakon kojeg će Kutina i sva njena naselja dobiti ili novu ili obnovljenu komunalnu infrastrukturu, što se bez jednog takvog projekta sigurno ne bi moglo napraviti. Vrijeme je za kratke vijesti. Nakon očekivanih početnih problema, u punom su zamahu radovi na rekonstrukciji i uređenju Bjelovarskog korza. Projekt je to čiju realizaciju građani očekuju s nestrpljenjem. No treba napomenuti kako se zbog dužine korza i zahtjevnih zahvata radovi moraju provoditi u više faza. Ja sam sad zadovoljan kako je krenulo sad. Vi morate znati da mi nismo znali što se nalazi ispod 20-25 godina, mislim da se nije taj dio mijenjao. Nismo znali kako ćemo naći tlo. Kada smo vidjeli, prvo smo se obradovali, mislili smo da imamo zbijenost, onda smo shvatili u biti da ima jako puno zemlje, da materijal koji je ispod samog korza nije dovoljno dobar. Sad smo to zamijenili, još ćemo neke stvari zamijeniti. Na toj prvoj petini, jer imamo jednu petinu sad koju radimo, i kada to napravimo, kada sad na toj prvoj petini uspostavimo određena pravila igre, kada vidimo što imamo, očekivanje je da će na svih ostalih cijeloj trasi korza biti jednako, onda će to ići puno, puno, puno brže. Tako da sam ja zadovoljan. Očekuje se kako će rekonstrukcija korza, vrijedna 10 milijuna kuna, završiti do sredine lipnja iduće godine. Općina Križ raspisala je javni poziv za prikupljanje prijedloga za dodjelu plakete Milke Trnine, koja se dodjeljuje kao posebno počasno priznanje za zahvalnost i istaknuti doprinos promicanju kulturne ostavštine imena i djela Milke Trnine u Hrvatskoj i svijetu, i to prigodom obilježavanja obljetnice njena rođenja. Prijedlog za dodjelu plakete Milke Trnine mogu dati načelnik općine Križ, članovi tamošnjeg općinskog vijeća, radna tijela općinskog vijeća, tijela mjesne samouprave, građani, trgovačka društva, obrtnici, ustanove, udruge, političke stranke i druge pravne i fizičke osobe. Prijedlozi za dodjelu plakete Milke Trnine trebaju se dostaviti na adresu općine ili na adresu njene elektroničke pošte, zaključno do 17. studenog ove godine. Što prijedlog sve treba sadržavati, može se doznati na web stranici općine Križ. Grad Bjelovar je ove godine potporama prati ciljani uzgoj konja pasmine Gidran. Za potporu je ove godine apliciralo 37 uzgajivača za 51 grlo, odnosno za 116.000 kuna, poručuju iz grada Bjelovara. Spomenimo i da je na prošloj sjednici gradskog vijeća izmijenjen i dopunjen program potpora poljoprivredi, te je uvedena još jedna potpora za vlasnike konja pasmine Gidran. Nova potpora iznosi 10.000 kuna i isplaćivat će se uzgajivaču za djelomično pokriće troškova u slučajevima uginuća grla pasmine Gidran. Narodna knjižnica i čitaonica Vlado Gotovac Sisak raspisala je natječaj za književnu nagradu Tea Benčić-Rimaj. Ova nagrada dodjeljuje se u svrhu poticanja književnog stvaralaštva, te kao doprinos potpori i vrednovanju najboljih književnih ostvarenja za pjesmu u prozi. Rukopis na objavljene zbirke pjesama u prozi može se poslati do 3. studenoga, a na natječaju mogu sudjelovati i svi državljani Hrvatske koji pišu hrvatskim književnim jezikom. Rezultati natječaja bit će objavljeni 5. prosinca na internetskoj stranici knjižnice, a nagrada se sastoji od objavljivanja nagrađenog rukopisa i novčane nagrade od 4.000 kuna. Dodjela književne nagrade Tea Benčić-Rimaj i bit će upriličena 12. prosinca. Ukupno 11 mladih sportaša iz Jastrebarskog vratilo se iz Italije sa svjetskog prvenstva u kickboksingu sa sjajnim uspjesima.
Osvojili su 2 zlata, 2 srebra i 5 bronci, a kako bi im odao počast i uručio nagrade, ugostio ih je i sam gradonačelnik Zvonimir Novosel. Mlade sportaše iz Jastrebarskog hrvatske reprezentativca u kickboksingu ugostio je gradonačelnik Zvonimir Novosel povodom njihovog uspjeha na nedavnom svjetskom prvenstvu u Italiji. Dobrodošli, ovo nije prvi puta da ste ovdje, ali siguran sam da nije ni posljednji puta, jer svake godine barem jednom počastite gradsku vijećnicu i nas svojim rezultatima. Navikli smo od kickboksing kluba zapravo da su digli visoko ljestvicu, to je lako dostići, teško održati, ali vidim da to kod vas funkcionira. Borci kickboksing kluba Jastreb, predvođeni trenerom i ujedno izbornikom hrvatske kickboksing reprezentacije Željkom Derdićem te trenerom Henrikom Matićem, nastupili su na VAKO svjetskom prvenstvu u kategorijama za djecu, kadete i juniore. Ovdje se radi o 4 uzrasta boraca, znači imamo kategoriju, imamo djevojčice i dječake, imamo mlađe kadete, imamo starije kadete i kadetkinje i imamo juniore. Zato i jest, imamo, pošto se radi o više uzrasta, imamo više medalja. Osvojili smo 2 zlata, 2 srebra i 5 bronci. Samo ću reći koji je to srazmjer i kakav je to uspjeh. Neke države su osvojile puno manje medalja od 63 države koje su sudjelovale na ovom svjetskom prvenstvu. Kada bi sam Jastreb nastupio, a ne u sklopu hrvatske reprezentacije, hrvatska reprezentacija je bila 10. ukupno po poretku, a Jastreb bi bio negdje 19. 20. Osim što se radi ovdje o iznimnim uspjesima, trenerima je glavna nit vodilja pružiti mladima nešto što će voljeti i što će im pomoći izgraditi karakter. Ako si ti u sportu, znači ti moraš biti na svakom treningu. Ako se dogodi nešto kroz vikend, kako pijanka, odmah je u ponedjeljak problem, tako da skidam kapu svim tim svojim sadašnjim učenicima i učenicama na požrtvovnosti. Znači, nije bilo ljetovanja, mi smo radili pripreme, stvarno smo napravili kvalitetne pripreme, najbolje što smo znali. Stvarno, to što je coach rekao, evo, istina je, sjećam se od prvog dana, nisam bio baš ono osoba koja voli previše slušati, stvarno jesam uvijek 90% svog treninga proveo u kutu, ali evo, s vremenom se to promijenilo. I zato jesmo danas, tu jesmo. Uz puno odricanja i upornosti, mladi sportaši uspjeli su osvojiti medalje, a evo i njihovih dojmova. Imam 9 godina, prvo mjesto sam osvojila i jako sam zadovoljna. Ja sam Dora Matić, ja sam svjetska prvakinja u mlađim kadetkinjama do 37 kila. Treniram nekih 5-6 godina i htjela bih se zahvaliti svojim trenerima i sparing partnerima bez kojih ne bi mogla ovo postići i nadam se da će ovako biti sljedeće godine. I na svjetskom prvenstvu u Italiji sam osvojila 2 treća mjesta i htjela bih se zahvaliti svim trenerima i sparing partnerima što su mi pomogli kroz ove pripreme da isto što sam, i zbog toga sam osvojila tako dobar rezultat. Čestitke mladim sportašima na njihovim uspjesima, s kojima služe kao primjer svojim ostalim vršnjacima, kako uz predan rad i trud mogu ostvariti sve što žele, pa i biti svjetski prvaci. Prema posljednjim podacima Europske komisije, 89% građana Republike Hrvatske zna za postojanje i uporabu broja 112 u vlastitoj državi, dok 74% zna za dostupnost broja 112 u cijeloj Europskoj uniji. Kakvo je stanje na zagrebačkim ulicama kada je poznavanje ovoga broja u pitanju, provjerila je naša Ana Tomšić. Pozivom na besplatni broj 112 u bilo kojoj državi članici Europske unije možete zatražiti pomoć hitnih službi, odnosno policije, vatrogasaca i hitne medicinske službe. Ali prema potrebi obavještava se i druge nadležne sudionike civilne zaštite ili operativne snage civilne zaštite kao što su Hrvatska gorska služba spašavanja, Hrvatski crveni križ, ronioci, lovci te dodatne snage od važnosti za sustav civilne zaštite kao što su Oružane snage Republike Hrvatske. Pitali smo građane koliko su upoznati s brojem za hitne intervencije. Dobar dan, jel znate koji broj treba nazvati u slučaju opasnosti? 112. Imam pojma. 112.
9-1, ne. Ne. 1-1-2. Dojavom na broj 112 operator će vaš poziv preusmjeriti prema traženoj ili potrebnoj hitnoj službi. A da bi znao točno kome, postavit će vam pitanja. Što se dogodilo, gdje se dogodilo, ima li ozlijeđenih i koliko, kakve su ozljede, kakve su okolnosti na mjestu nesreće, požar, istjecanje opasnih stvari, oštećene plinovodne ili električne instalacije itd. Kakvu pomoć žurno trebate, ali i tko zove? Istražili smo, znaju li građani taj postupak. Jel znate koga ćete dobiti kad nazovete taj broj? A valjda stručnu osobu, ja se nadam. Da, ono što kažem, da će proslijediti na pravo mjesto. Dobijemo čovjeka koji nas upućuje šta dalje, šta moramo raditi. Ne znam jer nisam zvala. Operatera, koji nas nakon toga redirekta dalje, da u slučaju da trebamo policiju, vatrogasce ili hitnu. Europska komisija redovito provodi ankete o svjesnosti građana Europske unije o jedinstvenom europskom broju za hitne službe, 112. Rezultati ankete provedene u 2020. godini u svim članicama Europske unije pokazuju da 89% građana Republike Hrvatske zna za postojanje i uporabu broja 112 u vlastitoj državi, dok 74% zna za dostupnosti broja 112 u cijeloj Europskoj uniji. A evo što građani misle zašto je važno da i djeca znaju taj broj. Kroz jedno uho unutra do van, znači treba tjedno bar dva puta ponoviti ili negdje, ja imam običaj pisati na vratima ili na nečem malo jače ovak da je upadljivo. Pa jako je važno u slučaju da dođe do nekakvog nasilja. U slučaju da se djeca nađu u opasnosti trebali bi valjda znati taj broj i u slučaju ne znam da im neko priđe ili tak nešto odmah pobjeći i zvati broj. Zbog masu stvari pada i nema roditelja, straha. Pa zato u slučaju da se nešto dogodi da mogu djeca nazvati. Jedinstven broj 112 uveden je 11. veljače 2005. godine, a cijeli sustav funkcionira temeljem utvrđenih standardnih operativnih postupaka, protokola ili sporazuma, a omogućava i lociranje pozivatelja u hitnoj situaciji, hitne prijevoze čak i morem i zrakom, što je u nekim situacijama od iznimnog značaja. A da bi do pomoći došlo, svi građani, stari i oni najmlađi, trebaju znati taj hitan broj 112. Više o sustavu 112 doznajte večeras u 20:05 u emisiji Dobro je znati. Nakon toga ostanite uz naš program i pogledajte emisiju Vrijeme je za zdravlje. Ovime smo stigli do kraja današnjih vijesti. Vrijeme je za vremensku prognozu. Do sljedećeg susreta, srdačan pozdrav!